Glava 33. Teško tebi koji pustošiš, a tebe ne pustoše, i koji činiš nevjeru, a tebi se ne čini nevjera. Kad prestaneš pustošiti, bit ćeš opustošen. Kad prestaneš činiti nevjeru, činit će ti se nevjera. Gospode, smiluj se na nas, tebe čekamo. Budi im mišica svako jutro i spasenje naše u nevolji. Narodi pobjegoše od jake vike, rasijaše se narodi što se ti podiže. I pokupit će se plijen vaš kao što se kupe gusjenice, skočit će nanj kao što skaču skakavci. Uzvišen je Gospod jer nastava na visini, napunit će Sion suda i pravde. I tvrđa vremena tvojega, sila spasenja tvojega, bit će mudrost i znanje. Strah Gospodnji bit će blago tvoje. Eto junaci njihovi viču na polju, i poslanici mirni plaču gorko. Putovi opustješe, putnici ne putuju, pokvari ugovor, odbaci gradove, ne mari za čovjeka. Zemlja tuži i čezne, Liban se stidi i vene, Saron je kao pustinja, Bazan i Karmel odolješe. Sada ću ustati, veli Gospod, sada ću se uzvisiti, sada ću se podignuti. Zatrudnjeće slamom, rodit ćete strnjiku, gnjev vaš proždrijeće vas kao oganj. I narodi će biti kao peći krečne, izgorjeće ognjem kao trnje posječeno. Slušajte koji ste daleko što sam učinio i koji ste blizu, poznajte moć moju. Griješnici u Sionu uplašit će se, drhat će spopasti licemjere i reći će: ko će nas ostati kod ognja koji proždire? Ko će nas ostati kod vječne žege? Ko hodi u pravdi i govori što je pravo, ko mrzi na dobitak od nasilja, ko otresa ruke svoje da ne primi poklona, ko zatiskuje uši svoje da ne čuje za krv i zažima oči svoje da ne vidi zla, on će nastavati na visokim mjestima. Gradovi na stjenama bit će mu utočište. Hljeb će mu se davati, vode mu se neće primicati. Oči će ti vidjeti cara u krasoti njegovoj, gledat će zemlju daleko. Srce će tvoje misliti o strahu govoreći: gdje je pisar, gdje brojač, gdje je onaj što pregleda kule? Nećeš vidjeti žestoka naroda, naroda koji govori iz dubina da se ne razbira, u koga je jezik mutav da se ne razumije. Pogledaj na Sion, grad praznika naših. Oči tvoje neka vide Jeruzalem, miran stan, šator koji se neće odnijeti, kojemu se kolje neće nigda pomjeriti i ni jednomu se uže neće otkinuti. Nego će nam ondje Gospod veliki biti mjesto rijeka i potoka širokih, po kojima neće ići lađa s veslima, niti će velika lađa prolaziti onuda. Jer je Gospod naš sudija, Gospod je koji nam postavlja zakone, Gospod je car naš, on će nas spasti. Oslabiše tvoja uža, ne mogu tvrdo držati katarke svoje ni razapeti jedra. Tada će se razdijeliti velik plijen, hromi će razgrabiti plijen. I niko od stanovnika neće reći: bolestan sam. Narodu koji živi u njemu oprostit će se bezakonje.